Na idućoj sjednici Pulskog gradskog vijeća naći će se prijedlog pravilnika o umirovljeničkoj iskaznici. O čemu se točno radi, danas je bilo riječ u sjedištu Hrvatske stranke umirovljenika u Puli. Hrvatska stranka umirovljenika nema svog predstavnika u Pulskom gradskom vijeću, no gradske su vlasti prihvatile njihov prijedlog o uvođenju umirovljeničke iskaznice pomoću koje bi preko 16.000 pulskih umirovljenika na jednostavan način ostvarivali različite beneficije u javnim gradskim poduzećima i ustanovama, poput odlaska u kino i besplatne vožnje Pula prometovim autobusima. Usvojili vijećnici ovaj prijedlog, Pula bi bila prvi grad u Hrvatskoj čiji bi građani ostvarivali pravo na umirovljeničku karticu. Ona bi bila čipirana, a osim popusta i besplatnih usluga u gradskim trgovačkim društvima i ustanovama, postojala bi mogućnost da umirovljenici ovim putem ostvare popuste i u trgovinama, jasno, s onima kojima bi se postigao dogovor. Mi ćemo nastaviti kroz tu iskaznicu realizirati sve potencijale koje grad Pula kao vlasnik javnih ustanova, gradskih poduzeća i svih ostalih ustanova ima da bi se umirovljenici mogli identificirati i ostvariti svoja prava. Naravno, s obzirom na koncept iskaznice koja ima ugrađen čip i barkod, nastojat ćemo opet u suradnji sa gradom Pulom i njihovom inicijativom proširiti to na ostala trgovačka društva na teritoriju grada Pule. A da će moći ići šire, to ćemo vidjeti tijekom vremena. Vrijeme će pokazati svoje. Potpredsjednica Pulskog HSU-a Vesna Petrović je podsjetila da je grad Pula također prihvatio njihov prijedlog o povećanju cenzusa visine mirovine sa 100 na 322 eura za ostvarivanje prava na besplatni javni gradski prijevoz. Isto tako, na idućoj sjednici gradskog vijeća naći će se prijedlog odluke o sufinanciranju smještaja umirovljenika koji su otpušteni iz bolnice u domovima, za što su, tvrde u HSU-u, osigurana sredstva rebalansom Pulskog gradskog proračuna. Inače, HSU u Istri trenutno ima 10 podružnica, a svoje vijećnike u Fažani, Novigradu, Umagu, Raši, Marčani i Pazinu. Kako će se stranka politički pozicionirati u idućem razdoblju, pojašnjava nam predsjednik županijske organizacije Enzo Crnobori. Vidjeli smo vrlo jednostavno ovoga da ima jako puno uspješnih gradonačelnika i načelnika na razini Istarske županije. Mi kao stranka do sad nismo mogli ovoga koalirati predizborno i poslije izborno, dakle to ćemo apsolutno sada kad se statut izmijeni napravi da možemo i podržavat ćemo apsolutno takve stvari, dakle sve ono što je u interesu. Znači jedinica lokalne samouprave, evo vidjeli smo kako radi Pula na prijedlog naše stranke, Pula je prihvatila, idemo sa tom karticom, vidjeli smo kako se radi u Medulinu, znači na naš prijedlog je stavljeno proračun 100.000 eura, znači inicijativa načelnika je hvale vrijedna vezana za doma za starije i nemoćne osobe koji znači općina teži već drugi 20 godina, otvorio se ovoga fond, znači iz NPO-a, dobili su 6 milijuna i toliko, dakle jedina investicija u području Istarske županije, dakle je taj dom za umirovljenike i to su inicijative koje ćemo apsolutno podržavati kao stranka. Isto tako, ova kartica će sad biti primjer na razini Pule i ja bih to volio da to preraste na razinu znači, čitave Istarske županije, da to prepoznaju ostale gradovi i općine, a mi ćemo se znači, sa našim ljudima koji imamo u organizaciji itekako potruditi znači, da do tog cilja dođemo.